Dom naroda parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine, iako je sa 36 glasova donio odluku da se Ustavnom sudu uputi zahtjev za pokretanje smjene predsjednika Federacije Živka Budimira, nikada nije sud uputio zvaničan zahtjev. Podsjetimo, iako se na 2/3 odluka je donesena sa 36 glasova delegata. Da li upravo zbog spoznaje da zahtjev manje od 2/3 neće piti vode kod Ustavnog suda, zvanični zahtjev nikada nije stigao na sud. Predsjedavajući Doma naroda Radoje Vidović danas se nije javljao na pozive da obrazloži zašto zahtjev nije poslan, no jeste predsjedavajući zastupničkog doma. Ističe, nova parlamentarna većina ima pravo na rekonstrukciju vlade federacije. U Federaciji Bosne i Hercegovine je formirana nova parlamentarna većina. Ona je izabrala parlamentarno rukovodstvo i to rukovodstvo je pokrenulo inicijativu da se od gospodina predsjednika federacije Budimira dobiju saglasnosti za takvu rekonstrukciju. I to je postupak u toku. I prirodno je bilo očekivati da će gospodin Budimir unutar svojih ovlasti kao demokratski čin i demokratsku odgovornost prihvatiti inicijativu parlamentarne većine i pokrenuti proceduru. Neke procedure već su pokrenute na Ustavnom sudu. Ta rješenja će se sačekati te ispoštovati odluke suda, ističe Škaljić. Treba istaći da osim nedostatka 2/3 većine u Domu naroda, nova parlamentarna većina treba i 2/3 glasova u zastupničkom domu. Tamo situacija na posljednjim sjednicama nije bila ništa bolja. Potrebni 66 zastupničkih glasova stranke nove većine teško da mogu skupiti.